Epilepsija je jedna od najčešćih neuroloških oboljenja. Zvaničnih i preciznih podataka o broju oboljelih u našoj zemlji nema, no nezvanično u Republici Srpskoj od epilepsije boluje oko 6.000 osoba, u Federaciji više od 8.000. Ipak, kada govorimo o ovom području, imamo podatke Klinike za neurologiju UKC-a Tuzla. Primarius doktor Larisa Kovačević, šef odjeljenja opšte neurologije. U toku prošle godine, kroz epileptološke ambulante, odnosno ambulante za epilepsije, prošlo je 1803 pacijenta. 1803 pacijenta osobe sa epilepsijom pregledane tokom prošle godine i urađeno je 1941 EEG. To vam govori o tom koliko je osoba kojim je potrebna naša pomoć. Nama dolazi svi iz kantona, ali nam dolaze i susjednih kantona. Naprimjer, imamo dosta pacijenata iz Orašja, iz Brčkog, iz Zavidovića, iz tih dijelova koji nemaju elektroencefalogram. Postavlja se pitanje kakav je kvalitet života oboljelih. U Tuzlanskom kantonu su zbrinuti kada su u pitanju lijekovi. Pacijentima su dostupni lijekovi na esencijalnoj listi, no u zavisnosti od vrste epilepsije, drugačiji je i tretman liječenja. Neki od tih zahtijevaju liječenje operativno, neurohiruško, što se u svijetu radi, i ova temporalna lobektomija i to, kod nas se to trenutno ne radi. U slučajima tih refraktirnih epilepsija, gdje su napadi veoma česti, a gdje postoji substrat, radi se preoperativna priprema, to, nažalost, moramo još uvijek uputiti negdje u neku od susjednih država. Stigma kroz koju oboljeli prolaze, nažalost, još uvijek je prisutna, iako se od 2008. godine pokušava podići svijest javnosti o ovome oboljenju. Lila Zonić, specijalista neuropsihijatar. Dosta naših pacijenata već je na neki način reagovalo i u ministarstvu tražilo pomoć. Najčešće su to majke naših mlađih pacijenata, da se ide sa promotivnom kampanjom po školama, odnosno da se na neki način, dakle, mora malo upozoriti i prosvjetni radnici da budu upoznati sa time da njihovi učenici imaju to oboljenje i kako reagovati ako se napad dešava u školi. Klinika za neurologiju već od 2011. godine obavlja niz aktivnosti. To zapravo nije samo više obilježavanje jednog dana, 26. marta, ljubičastog dana, nego mi već dugi niz godina radimo po sloganom "Obojimo martu ljubičasto". Na taj način pokušavamo kroz više aktivnosti tokom nekoliko sedmica da podignemo svijest o ovoj bolesti, jer jedini način borbe protiv stigme jeste zapravo edukacija. Stigma je tamo gdje neko ne razumije o čemu se zapravo radi. Inače, Dan podrške oboljelima od epilepsije obilježava se 26. marta širom svijeta, a kako je internacionalna boja za epilepsiju ljubičasta, ovaj dan je nazvan i ljubičasti dan.